Članovi Dubrovačke podružnice HNS-a uputili su amandman kojim traže da se iz gradskog proračuna izdvoji 300.000 kuna za eksperimentalno provođenje kurikularne reforme u osnovnoj školi Mokošica. Iz HNS-a kažu kako su do iznosa od 300.000 kuna došli kroz razgovor s pomoćnicom ministra znanosti i obrazovanja, te kako bi to bilo dovoljno za opremanje škole, kupovinu udžbenika i tableta, te troškove odlaska na edukacije. U ulicama Lichtensteinovi Splitski put ugrađene su suvremene LED svjetiljke, čime je potrošnja električne energije na spomenutim lokacijama smanjena za preko 80%. Cilj gradske uprave je uštedjeti na potrošnji električne energije, ali i smanjiti svjetlosno onečišćenje kao i troškove održavanja. Predviđa se kako bi se na godišnjoj razini moglo uštedjeti više od 30.000 kuna. Danas na snagu stupa GDPR, uredba Europskog parlamenta i Vijeća Europe koja za cilj ima zaštitu privatnih podataka i strože standarde prilikom njihove obrade. Svaki građanin imaće veću kontrolu nad svojim podacima, to jest moći će odlučiti što, kada i s kime želi podijeliti. Uredba je donesena još u travnju 2016. a nakon 2 godine prijelaznog razdoblja sve su je članice Europske unije dužne primjenjivati. Na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati reportažu o 40 godina postojanja stolno-teniskog kluba Libertas Marin Color i to u subotu s početkom u 17.35. A u nedjelju u 17.35 donosimo reportažu o ivanskim kresovima i obilježavanju u Platu. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.